lijep osjećaj, pogotovo zato jer ja nisam odavde. I sad na početku sezone, kad sam prvi put nosio kapetansku, bio sam jako sretan. I nadam se da to dobro obavljam i da ću i dalje dobro obavljati tu funkciju. Pa, grbavica. Najdraža utakmica u karijeri. Pa, mogu reći za reprezentaciju Bosne i Hercegovine U21, pobjeda protiv Portugala 3-1. Nisam. Pa, protiv kojeg sam igrao, Žao Felix. Čavi. Nemam ga. Na moru. Po kiši. Pa ajmo reći mobita. Slano. Nisam razmišljao o tom nikad, ne znam. Pa ajmo reći, u zadnje vrijeme, Lukić, Josipović, Vukojaj, Mašić. Pa... ne znam, stvarno. Bože, Vukojaj, možda. Moram sebi odgovoriti. Pa mislim da sam ja. Nema ih puno. Evo, ne znam, vidjeli se. Pa svi smo, mislim, što se toga tiče, pravovremeni. Za sad nisam. Pa mislim da smo svi cijelo vrijeme na mobitelu. Pa... ajde, nek bude Lukić. Što ću sad problem napraviti? Gotov sam. Bože mu koja. Ilija bi dobio.